je jedna varijanta propadanja gdje se ne nalazimo na razvoju, nego se oslanjamo na klupicu. Ovo je zgodna početna vježba ukoliko nemate još dovoljno snage za prave stekove na razvoju. A vježba se izvodi ovako. Dakle, primamo klupicu, pružamo noge ispred nas i spuštamo se dolje. Pri tome pazimo da su nam leđa uvijek putuju uz klupicu. Spuštamo se uvijek do poda, odgurujemo i malo svjesno zatežemo mišić na vrhu. Kako bismo ovu vježbu učinili još zahtjevnijim, možemo staviti noge na povišenu podlogu. Na ovaj način nećemo se moći spustiti baš do poda, ali pokušajte se spustiti do granice ubode. Dakle, spuštamo se dok naglatica ne zatvara put od 90 stupnjeva i podižemo. Na vrhu svjesno stežemo mišić i to je to. Ukoliko želite ovu vježbu učiniti još zahtjevnijom od ovoga, uvijek se možete dodati neku vrstu utega oko prsa. Ovo su bili sklekovi na klupici, odnosno dipsi na klupici.